Ronzotherium nije bio jedini bezrog nosorog u evropskoj fauni. Tokom oligocena do ranog miocena obitavao je i kolosalni bezrog nosorog. Parateratherium transauralicum, poznati kao Paluhitherium ili Indricotherium. Bio je biljojed koji je živio u južnoevropskim šumama, pretežno na Balkanu, i bio je najveći kopneni sisar ikada. Na bosanskim stecima postoje uklecani crteži životinja sličnim Parateratheriumu. Težina ovog divovskog nosoroga iznosila je i do 20 tona. Procjenjuje se da su odrasli primjerci bili visoki 5,5 metara u ramenu, dugi 9 metara i maksimalna visina podignute glave oko 8 metara. Parateratherium je mogao ispružiti svoj dug vrat kako bi grickao lišće visoko u krošnjama drveća balkanskih šuma.